Srednjovjekovni plemički grad Sokolac spomenik je nulte kategorije i jedan od najljepših spomenika srednjovjekovne arhitekture. Smješten je na malom uzvišenju u samom središtu Brinja, a prvi put se spominje u 14. stoljeću. Bio je najvažnije središte moćnih hrvatskih knezova Krčkih u Lici, poznato po posjetima kraljeva i drugih istaknutih ličnosti, upravo zbog svoje reprezentativne gradnje. Kroz povijest je reprezentativni plemički grad postao protuturska utvrda, a danas je obnovljen kao vrijedno povijesno i spomeničko dobro hrvatske kulturne baštine. Brinje je mali gradić u Lici, blizu Senja, smješten u kraškoj zavali Brinjskog polja između obronaka Velebita i Kapele. Arheološki ostaci potkrepljuju pretpostavke da je taj prostor bio naseljen još u prapovijesti. Srednjovjekovni plemički grad Sokolac, ispod čijih se snažnih zidina u nemirnim vremenima razvilo naselje Brinje, najvažnije središte moćnih hrvatskih knezova Krčkih u Lici, smješten je na malom uzvišenju i bio je reprezentativno zdanje u kojem su dominirale snažne vertikale, ulazne kule i kapele Svetog Trojstva. U grad se ulazilo kroz kvadratnu trokatnu kulu. Njezina su pročelja bila raščlanjena lezenama, pri vrhu pročelja spojena s lijepim lukovima. Jedinstven je to primjer takve gradnje u srednjoj Europi. Nasuprot kuli jedinstvene dvokatne dvorske kapele zatvarao je palas, koji je svoje glavno pročelje rastvorio velikim prozorima, dok se s južne strane dvorišta pružala gospodarska zgrada. Plemički su gradovi jedan od fenomena europskog srednjovjekovlja, a u prostoru njegov najprepoznatljiviji simbol. U tom fascinantnom plemičkom gradu Sokolcu knezovi Krčki ugostili su mnoge istaknute ličnosti, poput kralja Žigmunda ili danskog kralja Erika VII. A po svojoj reprezentativnoj gradnji te posjetima kraljeva i drugih istaknutih ličnosti, ovo zdanje vrijedno je povijesno i spomeničko dobro hrvatske kulture i povijesti. Reprezentativna dvorska kapela Svetog Trojstva centralna je građevina staroga grada s dvijema jednako dugačkim osima. U kapeli središnji prostor zauzima brod koji je u osnovi osmerokutnik, a njezinu unutrašnjost krase bogatije arhitektonske pojedinosti. U prostoru supstrukcije reprezentativne dvorske kapele postavljena je stalna izložba o Brinju i knezovima Krčkim, temeljena na konzervatorsko-restauratorskim istraživanjima ovog spomeničkog kompleksa. U kapeli Svetog Trojstva gotičko je sakralno graditeljstvo dosegnulo vrhunac na prostoru kontinentalne Hrvatske. Dvokatnost kapele, čudesan smještaj sakristije i dvije sačuvane gotičke skulpture u toj površinom maloj dvorskoj kapeli izdižu je na mjesto najznačajnijeg i najbolje očuvanog primjera kasnogotičkog sakralnog graditeljstva u kontinentalnoj Hrvatskoj. Na kraju je rekonstruirana sakristija. Nakon višegodišnjih konzervatorsko-restauratorskih radova postavljena su i oba restaurirana maniristička oltara sa već spomenutim gotičkim skulpturama iz ostavštine knezova Krčkih. U brodu je konzervirana zidna slika u svetištu te natpis iz 1653. godine. S južne strane broda priključen je veličinom jednak prostor posvećen Gospi od 7 žalosti. Ljepota prostora, sklad, impresivna gradnja i arhitektura. Nakon burne povijesti, krajem 20. stoljeća počela je obnova ovog vrijednog zdanja, koje predstavlja neprocjenjivo bogatstvo hrvatske kulturne baštine.
Brinjski mineri su čuveni diljem svijeta kao graditelji mnogih cesta i tunela. Minama su probijali brojne tunele od Ognjene zemlje do Sibira. Njima u čast je u Brinju podignut brončani spomenik Brinjski miner, djelo akademskog kipara Koste Anđelija Radovanija.